Dobar dan, dobrodošli u naš dan. Ja sam Danijela Crnjak-Andrej i dolazim iz Garešnice. Inače držimo lokal kod bake sa 50 godina tradicije, a danas smo došli ovdje se malo zabavljati i pokazati što znamo. Dakle, došli smo u Gudovac Petje Roštelj, dobili smo zadanu temu jel meso koje ćemo pripremiti i nadam se da ćemo mi to uz pomoć naših specijalnih dodataka napraviti savršeno. Računate li na pobjedu? Pa naravno, po to smo i došli. Dobar dan, dragi čitatelji, evo ovdje smo u Gudovcu na Roštiljadi i sad ćemo pitati jednog od natjecatelja kako se u Roštilja spremio za našu roštilju. Molim vam, recite ponešto što je meso ove večne. Molim me temperatu naš. Prvi put sam u Gudovcu, to pa peto sam. Mesa smo dobili od Pika, od 5 kila sa skupa mesa. 5 kila? Od 5 kila. I to se treba napraviti u određeno vrijeme. Koliko je zadani rok? Zavisi koliko je natjecatelj izvučeno. Neko imamo sat vremena, neko sat i pol. Računate li na pobjedu? Pa ne, prosim za natjecatelj. Znači, zabavno. Ovdje smo s još jednim natjecateljem, pa molim vas, recite vi meni ponešto o sebi i predstavite roštilj koji danas pripremamo. Mi smo bilogorski turistički put iz Velikog Trojstva, predstavljamo ga Tihomir Prsteljak i Ivan Sumučić. Takmičen je u roštilju, to znači. I kako ovo meso pripremate? 5 vrsta mesa. Znači imamo vratinu, imamo carsko, imamo junetinu, čevape i pješka. Koliko je to količinske prilike? 5 kg. 5 kg. Znači mjesto za čevape je naša nekakva tajna i znači mjesto za pjeskavice tajna. Računate li na pobjedu danas? Nisam koje prošle godine. Odlično. Nismo pobjedili. Pust srećno. Hvala. Dobar dan, dečki. Evo, recite vi nama kakav roštilj danas spremate za ekipu. Kao voditelj repro centra, odnosno predstavnik veterinarske stanice Križevci, danas spremamo vrlo dobar roštilj. Meso što je dobiveno od Pika, pripremili smo znači ražnjiće. Kolega je složio šišćevape, pljeskavice, carsko meso je u facu i sad se sprema domaće kobasice još. I vatra je pripremljena i meso može lagano na pečenje. Računate li na pobjedu ove godine? Apsolutno ne. A prvi put vam je koliko čujem? Prvi put da nismo se baš nešto pretjerano dobro pripremili, ali znamo za nagodinu sigurno probiti. Tako, svakako. Evo, čuli ste sve. Hvala. Hvala. Evo, došli smo još jednom natjecatelju, pa molim vas, recite mi meni, kako meso ste ovdje pripremili? Danas smo imali ovdje carsko meso, vratinu i junetinu, mljeveno meso, svinjetinu. Evo, možete mi reći kako to se odlučio sudjelovati? Kolega je bila, znači, za nju je rekao da je bilo dobro. Tako, i koliko vas je ekipi? Nažalost, sam. Treba biti brastavnom, ali je došli za neki posao koji mu znaju. A kako količinski stojite? Znači, svaki natjec dobio 5 kilo mesa i isto ili to mjesto treba... Mirjana, njega nisi vidjela, garant. Prema vlasti, to je vlasti.